Boris Bakrać je ostvario sjajnu dužnosničku sportsku karijeru. Već tamo 50, čini mi se druge, postao je predsjednik Nogometnog saveza Hrvatske, bio je to 10 godina. Vrlo brzo nakon toga postao je predsjednik Saveza sportova Hrvatske, tada krovne sportske organizacije u Hrvatskoj, Hrvatskoga sporta, a nakon toga postao je i predsjednik Jugoslavenskog olimpijskog odbora. To mu je otvorilo vrata ulasku u Međunarodni olimpijski odbor. 1960. postao je članom Međunarodnog olimpijskog odbora i bio je to punih 27 godina sve do 1987. godine. Član Međunarodnog olimpijskog odbora postao je nakon Slovenca Stanka Bloudeka, a poslije Borisa Bakraća sljedeći Hrvat član Međunarodnog olimpijskog odbora bio je Antun Vrdoljak. Iako od trenutka kad je postao član Međunarodnog olimpijskog odbora, Bakrać nije bio više u svakodnevnim operativnim poslima vezanima uz hrvatski sport. Usprkos tome, on je jedna od najvažnijih osoba, a ja bih čak rekao i najvažnija možda osoba hrvatskoga sporta 60-ih, 70-ih i 80-ih godina. Jer uz njega ili zahvaljujući ponajviše njemu, mi smo dobili dvije ključne manifestacije koje su omogućile ozbiljan razvoj hrvatskog sporta u tom razdoblju. Bile su to Mediteranske igre u Splitu 79. i Univerzijada u Zagrebu 87. godine. Velikim Bakraćevim zauzimanjem ili zahvaljujući njegovom autoritetu, njegovom renomeu, njegovoj reputaciji koju ima u svjetskoj sportskoj zajednici, Jugoslavija je, odnosno Sarajevo je dobilo i Olimpijske igre 84. Za sve te svoje zasluge u radu u Međunarodnom olimpijskom odboru Boris Bakrać je dobio najveće odlikovanje, Zlatni olimpijski red, koji mu je dodijelio Juan Antonio Samaran prilikom njegovog odlaska iz članstva Međunarodnog olimpijskog odbora. Bakrać je, ja bih čak rekao, na vrlo suvremen način, u današnjim terminima, shvaćao sport i njegovu bit. Tvrdio je ili želio je, kako on kaže, da sport ne bude samo sredstvo ostvarivanja vrhunskog sportskog rezultata. On je želio ili tražio, težio tome da sport ispunjava onu ulogu koja mu je zadana kad je sport nastao. Da to bude zaista odgojno sredstvo, pomoću kojega će se odgajati u tjelesnom smislu mlade osobe i taj jedan stup ljudskog bića ispunjavati. U tom kontekstu Boris Bakrać je strašno važnim smatrao školski, sveučilišni studentski sport. Čak je u jednom trenutku rekao jednu sjajnu sentencu: Hrvatska će uspjeti i na pravi način razumijevati sport kada nastavnik tjelesnog odgoja ne bude građanin drugog reda. Želi će na taj način tim ljudima koji zapravo drže bazu hrvatske mladosti, hrvatskog mladeži koji svi prođu kroz ruke nastavnika tjelesnog u školama, da oni budu ti koji će biti važniji u društvu nego što je bila tada, pa možda i danas njihova društvena uloga.